ne budi nadu nego očaj da u trenutku kada je korupcijska hobotnica doslovno doživjela prirodnu smrt, u smislu njezine glave bivšeg gradonačelnika koji više nije s nama, njezini i onako onemoćali krakovi sada bivaju uhićeni. Evo, zapravo u ovom valu uhićenja ovo je na neki način treći ili već četvrti praktički niz uhićenja. Što vam to zapravo pokazuje? Je li to zapravo rad institucija ili vi u tome vidite nešto drugo? Dakle, to je nešto što sigurno baca građane u očaj. Jer u trenutku kada je trebalo djelovati, kada su svi ti procesi još bili u tijeku, nismo ništa vidjeli, a sada dobivamo epilog kada je već kasno. I to je ona ključna poruka koja je ovime poslana hrvatskoj javnosti, zbog čega će sigurno rasti daljnje nepovjerenje u institucije, umjesto da se ovakvim akcijama ojačava institucija. Mnogo je kritika bilo već tim prvim uhićenjima u ovom nizu uhićenja, da se zapravo događa nakon smrti Milana Bandića i nakon provedbe lokalnih izbora. Je li to vama i dalje na neki način interesantno? Je li vas USKOK nikada iznenadio i sa jednom svojom akcijom? Dakle, USKOK uvijek dolazi u trenutku nakon što mi već godinama razgovaramo o nekakvim spornim poslovima, malverzacijama i tako dalje. Kada su one već odavno probile uši i javnosti i medija, onda dolazi USKOK na dnevni red. Sigurno da ne treba davati paušalne ocjene, da nije lako djelovati u okviru ozbiljnih organizacija, međutim, ovo što se sada događa u trenutku kada je gradonačelnik već preminuo budi isključivo očaj, a ne nadu kod hrvatskih građana da će doživjeti pravorijek u smislu rješavanja borbe protiv korupcije unutar djelovanja naših institucija.